Poštovani gledatelji, dobrodošli u još jednu emisiju Jednakost. Naša večerašnja gošća je Lea Burić, psihologinja u dječjim vrtićima Dubrovnik. Dobro nam došli. Dobar dan, hvala na pozivu. Kako ste? Dobro, hvala kako na pitanje. Kako su dječice? Dobro su, nose se sa različitim izazovima, ali dobro su. Kada govorite o izazovima, sigurno je to bezbroj izazova koja se nekako stavljaju ispred djece, ali naravno to su i brojni izazovi s kojima se vi svakodnevno susrećete unutar svog posla i rada. Kako je raditi u dječjim vrtićima Dubrovnik? Vi ste zaposleni već od 2018. godine. Tako je. Ja sam zaposlena od 2018. godine kao stručni suradnik psiholog u dječjim vrtićima Dubrovnik i mogu reći generalno da je to jedan jako dinamičan posao koji na prvu ruku možda izgleda kao da se radi samo sa djecom i da je glavni dio posla rad s djecom, ali zapravo možda i ovaj veći dio posla obuhvaća rad sa roditeljima i rad s odgojiteljima koji rade s djecom. Rad s djecom sigurno je jedan prekrasan posao, ali dosta izazovan, pretpostavljam. Da, dosta izazovan i dosta je težak. Jer rad s djecom, za razliku od rada s odraslima, obuhvaća cijelu obitelj. Dakle, kada odrasla osoba dođe u nekakav tretman ili savjetovanje, imate tu jednu odraslu osobu koja želi nešto promijeniti u svom životu, želi, ne znam, pojačati svoje kapacitete ili nešto, a kad imate dijete, onda obično trebate uzeti u obzir i roditelje, i braću i sestre, znači nekako cijelu tu obiteljsku dinamiku i vidjeti zapravo što u njoj ne štima, ako nešto ne štima i kojim putem ćemo rješavati. Vi ste i diplomirali 2018. i 2018. ste se i zaposlili. Jesam, imala sam tu sreću. I na početku, onaj vaš prvi nekako radni tjedan, ajmo ga tako nazvati, ili mjesec dana, koliko je bilo potrebno da vidite zapravo i samu okolinu gdje ste došli i okruženje u kojima se nalazite, je li ispunilo vaše očekivanja? Pa mogu reći da je. Dakle, prvi nekako mjesec, odnosno prvi tjedni rada u vrtiću su za mene bili važni u tom kontekstu upoznavanja sa ustanovom, upoznavanju sa zakonima koji su u podlazi tog posla. Radi se dakle o dosta velikoj ustanovi koja je tada, kad sam se ja zaposlila, obuhvaćala oko 1800 djece. A sada, dakle, sa podjelom dakle, Mokošice kao zasebne cjeline, odnosno zasebne ustanove, negdje smo oko 1100-1200 djece u dječjim vrtićima Dubrovnik. Tako da je stalno nešto izazovno i uvijek ima nekih novih stvari s kojima radimo, tako da ni jedan dan nije zapravo isti. I to mi je nekako najveća čar posla, eto, što je dinamično i što nije rutinski. Jedan radni dan, kako izgleda, zapravo sigurno se i razlikuje. Nije svaki isti i tu je i puno djece s kojima se treba posvetiti. Tako je. Mislim, jedan stručni tim je otprilike zadužen za oko 500 djece. U stručnom timu se nalaze psiholog, edukacijski rehabilitator, logoped, pedagog i zdravstveni voditelj. I većinu poslova zapravo odrađujemo kao tim kada su u pitanju individualne procjene djece, primjerice s teškoćama u razvoju ili nekakva timska savjetovanja roditelja i slično, jer upravo svatko sa svoje strane struke može doprinijeti onaj dio potreban da se promjena dogodi. Evo. Je li imate možda nekakav primjer koji bi mogli navesti? Ne trebamo naravno imenovati nikog, ali čisto kako to izgleda, recimo, kad vam dođe jedno dijete? Pa evo, ovisno o razlogu zbog kojeg dijete dolazi, najčešće se nekako procjenjuje djeteto, odnosno prvo se razgovara s roditeljima, dakle prvi susret je samo s roditeljima bez djeteta. Tu se razgovara o samom problemu koji roditelji vide i nekako o dodatnim pitanjima koje bi mogli razjasniti zbog čega se taj problem kod djeteta javio. Primjerice, agresivnost je nešto češća ili nekakva emocionalna preosjetljivost djece, možda tjeskoba neka koja se već javlja kod predškolaca i sl. I nakon toga se naručuje dijete na individualnu procjenu psihološku gdje se primjenjuju nekakvi razvojni instrumenti ili testovi inteligencije da vidimo je li dijete urednog razvoja na svim područjima. Ako je, onda se dalje dijete uključuje u individualan rad sa psihologom i po potrebi se savjetuju roditelji. Ali nekako je najveći čimbenik da roditelji promijene svoje ponašanje, najčešće, što roditelji na prvu ruku ne misle da su zbog toga došli. Nekako često misle da su došli s djetetom, da sad mi popravimo dijete.
ali to nije tako. Potrebno je da se cijela okolina malo promijeni i da šalje nekakve druge utjecaje prema djetetu da bi se dijete u toj novoj okolini brže, možda i adekvatnije raslo i razvijalo se. Jeste li zadovoljni postignutim rezultatima? Pa ja mislim da je do mene utjecaj, a promjena je uvijek na onome ko dolazi po promjenu. Dakle, ovisno o tome koliko će se roditelj angažirati, koliko mu je stvarno to ponašanje možda djeteta teško ili mometa funkcioniranje, će kupiti savjete, upijati i primjenjivati, ali na kraju krajeva uvijek je do roditelja kako će utjecati na promjenu. Dakle, mi imamo nekakva znanja, nekakve vještine od kojih nisu svi primjenjivi za svako dijete, ali sigurno nešto može popraviti sadašnje stanje, ali roditelj treba biti uporan i dosljedan kako bi do promjene evo došlo. Koliko roditelji zapravo surađuju s vama? Jeste li kad nailazili na neki otpor kod nekih roditelja? Otpora ima. Nije to baš do nas, recimo da smo rekli, ili nije moje dijete tako. Otpora uvijek ima i neovisno o tome je li dolaze zbog djeteta ili dolaze odrasle osobe, radi nekog drugog problema, uvijek treba pomoć onaj ko dolazi po savjet. Dakle, neovisno o tome što se referira na dijete ili na okolnost ili na neku drugu osobu, ta osoba pati i ta osoba treba problem, treba rješenje. Roditelji, ne znam, evo, kako koji. Neki roditelji misle da je sve u redu i da je sa njihovom djecom ne treba ništa mijenjati i raditi, a neki roditelji su možda i pretjerano ustrašeni, je li sad neko to ponašanje tako opasno da hitno trebamo nešto poduzimati. Djetetova ponašanja su uvijek refleksija, jesu i nekakve genetske predispozicije, ali često i dinamike unutar obitelji. Dakle, ako dijete je često izloženo nekakvim svađama, kritiziranjima, nekakvom ne baš tako plodnom području za razvoj, onda će upijati, je li kao spužva, takve sve obrasce ponašanja i u trenutku kad je frustrirano, kad je gladno, žedno, nervozno ili kad nešto nije po njegovoj volji, će u mozgu biti najbrži taj put koji je dobro uhodan, a to je taj da se ili nešto rješava tučom ili da se rješava vikanjem, svađanjem i slično. Tako da treba uhodati nove obrasce ponašanja. Je li vama češće dođu roditelji ili ste upravo vi ti koji češće primijetite, recimo, kod djece nekakve situacije ponašanja na kojima bi, recimo, roditelji trebali poraditi zajedno sa djecom? Pa mogu reći da dio roditelja koji dođu sami, možda je podjednako onako, ali dio roditelja koji dođu sami, oni imaju onako naoko, laički rečeno, bez ikakve analize stručne, ali možda manje neke probleme i možda jako malo je potrebno da se stvari poprave. Upravo zato što su ti roditelji samosvjesni, spremni na promjenu, na traženje pomoći i onda su oni zbog takvih crta ličnosti koje već posjeduju i sigurno i do sada radili stvari koje bi išli ka rješavanju problema. Pa je potrebno samo malo pogurati da taj dio dođe. A oni roditelji koji mi, to nam je zapravo najteži dio posla, koje mi trebamo zvati i vući nekako za rukav da dođu, ti roditelji misle da je sve u redu i oni najčešće shvate kakva je situacija kad je nekako jako daleko su otišla kola niz brdo i kad se radi o onoj krajnjoj intervenciji i kad se teško stvari mijenjaju zato što su ponašanja ukorijenjena, djeca su s time naučila živjeti, naučila su tako reagirati i teže se mijenjaju, jer treba jako dugo vremena da se takve stvari promijene. Ali surađujemo i sa Centrom za socijalnu skrb. Dakle, to je nešto što se u zadnjih godina možda baš promijenilo na bolje, jer je ta komunikacija puno direktnija. Oni se obraćaju nama po pitanju kada je, recimo, stvar nekakvih razvoda ili nekakvih situacija u obitelji koje su ugrožavajuće. Onda traže od nas izvještaj kako stvari funkcioniraju u vrtiću, kako je dijete, kako se ponaša, ima li nekakvih promjena u ponašanju. A mi Centru prijavljujemo svaku sumnju na primjerice zlostavljanje, zanemarivanje djeteta koje nam signalizira da nešto ne štima, onda svakako prijavljujemo. Je li ima i takvih slučajeva na području Dubrovnika? Nažalost ima. Jedan dio takvih roditelja iz neznanja radi te stvari jer ne zna drugačije, jer su obrasci koje su oni primali kao djeca bili slični
Pa onda imate izjave poput i mene su tako odgajali, i mene su tukli, pa vidite kako sam dobar, normalan ispao. I povodeći se time rade isto i sa svojom djecom, a ima i dio roditelja koji možda i negdje duboko u sebi zna da je to štetno za dijete, ali uslijed svoje frustracije i nerješavanja svojih poteškoća, svoju frustraciju razrješava na način da udari dijete ili da ga zanemaruje ili na bilo koji drugi način. Kako upravo tako jednom djetetu pomoći? Pa prvo, zakonski sve što trebamo napraviti radimo, a to je da obavještavamo centar za socijalnu skrb koji potom obavještava policiju ukoliko je potrebno. Uvijek se pokušava s roditeljima riješiti, dakle mi malo toga s djetetom možemo jer je roditelj skrbnik i znači zakonski je odgovoran za to dijete i to je dijete ovisno o tom roditelju. Znači naš je nekakav cilj ne izgubiti tog roditelja, nego ga stvoriti odnos s njim, povjerenja unutar kojeg taj roditelj može nama vjerovati da sve što govorimo i sve što radimo ima samo jednu funkciju da njegovom djetetu bude bolje. Nekad se tu nailazi na otpor jer mi znamo najbolje i to je naše dijete, ali nekad ljudi stvarno shvate da čine možda nešto što nije najbolje, a da nisu ni znali. Vi djecu pratite od onih najmanjih, nekako prvih tih vrtićkih dana do kraja vrtića. Mm-hmm. Vjerovatno u svom radu, onda vi s nekom djecom vidite promjene. Mm-hmm. I na bolje. Tako je. Dakle, djeca se upisuju od prve godine života, a kad ih mi vidimo još prije polaska u jaslice, to je možda s nekih 9-10 mjeseci. To su stvarno male bebe koje su potpuno ovisne o svojim roditeljima i onome što im ta obiteljska okolina pruža. Pratimo djecu i pokušavamo se usmjeriti na tu prevenciju i ranu intervenciju, premda kapaciteti i resursi nam to ponekad ne dozvoljavaju. Znači, jedan stručni tim na 500 djece, premda se čini da ne treba svako dijete podršku stručnjaka. A mi se čini malo. Se čini malo, da, jer ako jedan psiholog treba negdje vidjeti svih 500 djece tijekom njihovog boravka, to je stvarno prilično neizvediva stvar. A da ne govorimo o tome da ponekad djeca trebaju intenzivan tretman. Dakle, tu se radi o nekakvim konfliktnim razvodima, o djeci koja su smještena u domu Maslina, primjerice, i koja trebaju stalno praćenje, stalno kontroliranje. Ili djeca koja su imale nekakve gubitke obitelji, primjerice smrt roditelja ili bake ili djeda. Dakle, to su neke rane koje su prilično duboke i trebalo bi odmah pratiti intenzivno. Tako da, sigurno povećanje resursa i kapaciteta i novih stručnjaka bi doprinijelo tome da se možemo baviti prevencijom, a da se manje bavimo onim gašenjem požara kada do toga dođe, jer to je nekako, nažalost, češća opcija. Konstantno se govori o nedostatku stručnog kadra, pa evo iz prve ruke nekako čini mi se da je slična situacija i u vrtićima. Nadamo se nekako da će se i to popraviti. Kada govorite o intenzivnom nekakvom praćenju, što ono uključuje, koliko ono traje? Vjerovatno nekad može biti samo informativni razgovor, čisto roditelje usmjeriti u kojem pravcu bi se trebalo možda poraditi s djetetom ili na čemu bi se trebalo poraditi. Ali rekli ste da imate nekad intenzivne kao razgovore ili s roditeljima, onda vjerojatno možda kasnije nešto kad su djeca i starije s djecom. Tako je. Dakle, psihologija, ali i ljudi, općenito bilo kakav posao s ljudima, nije matematika i ne možemo izračunati koliko će trebati susreta ili nečega da bi došlo do promjene i ne možemo biti sigurni da će do promjene uopće doći. Ali je opet vrlo važno ulagati u nju jer i mali primjeri promjena na bolje zapravo služe i korisni su i daju nadu da će i biti. Poneka djeca koja su recimo jako senzibilno osjetljiva, nepovjerljiva, imaju strah od odvajanja od roditelja, teško se upuštaju u nove situacije. Dakle, njima je potrebno prvo nekoliko susreta sa roditeljem u istoj prostoriji, pa sa roditeljem ispred vrata, pa sa roditeljem koji je u dvorištu ili u hodniku, da bi se uopće opustilo, da meni da povjerenje, da možemo ostati sami u prostoriji. Tako da se to nikad ne može ubrzati, nego svojim tempom ide koliko se dijete može opustiti i osloboditi da bismo možda na 10. susretu mogli provesti testiranje. I onda to nekako sa ograničenim resursima je jako teško izvedivo. Evo, to je nekakva poruka. A sa povećanjem kapaciteta, jer bi se dobilo na tome da svako dijete dobije taj preventivni dio, gdje bi onda se visoko isplatilo to ulaganje, jer ne bi bilo intervencije. Mislim, takve stvari su i takve analize rađene i na
ovisničkoj populaciji, primjerice doktor Sakoman je radio takve analize gdje su preventivni programi se pokazali stostruko jeftiniji za državu, primjerice ili za nekakve tako gradske strukture, od kasnije liječenja tog pojedinca, plaćanja njegovih, ne znam, financijskih nekakvih izdataka, invalidnina i svega, ali evo, nekako još uvijek nismo došli do te preventivne komponente. To ono što ste rekli uvodno u nekakvom dijelu, zapravo da su znali doći roditelji koji su rekli pa ja sam se na isti način odgajao, zapravo da se to u startu koliko se može preventivno nekako pomogne djetetu, da od najmlađih dana može kasnije zapravo nekako i normalno i funkcionirati i raditi i živjeti. Po vašem mišljenju, s kojim, pa ne možemo reći možda baš problem, ali situacijama se djeca danas u vrtićkoj dobi najčešće susreću? Pa možda s emocionalnim poteškoćama i poteškoćama regulacije ponašanja. Ako govorimo o urednom razvoju, ako ne govorimo o djeci s teškoćama u razvoju koje već imaju nekakve svoje izazove i zahtjeve koje moraju prevladati zbog jeli, same prirode poteškoća, zdravstvenih ili nekakvih razvojnih. Mogu reći da je se svijest o potrebi zaštite mentalnog zdravlja povećala, ali još uvijek nije na toj razini na kojoj je potreba. I roditelji prvo nisu do kraja svjesni koliko njihovo zdravlje je krhko i koliko ga treba čuvati, a tek taj pojam mentalnog zdravlja djeteta je negdje još uvijek, meni se čini, daleko. Čini mi se kao da ljudi imaju dojam da je mentalno zdravlje neki pojam koji se javlja kad su ljudi u odrasloj dobi u nekoj većoj životnoj krizi, pa idemo sad brinuti o mentalnom zdravlju. A mentalno zdravlje postoji kao pojam i kao nešto u praksi od rođenja djeteta. Znači od svakog nježnog tog dodira i poticanja zdravog rasta i razvoja i svakog tog udarca ili možda vikanja ili kritiziranja, posramljivanja djeteta. Znači sve je to ulaganje u mentalno zdravlje, odnosno uzimanje od mentalnog zdravlja. Tako da mislim da su djeca ponekad i svjesnija svog mentalnog zdravlja nego roditelji, jer znaju nekad reći, se potužiti teti, recimo ako ga je neko izbacio iz igre, ako ga je netko udario ili slično, oni znaju da to se ne dopušta. A roditelji nekad šalju nejasne signale, ja te mogu udariti, ali ti se ne smiješ udarati. Ja te mogu udariti jer ja te volim, ja te discipliniram, ali te ne smije udariti nitko drugi u školi. Malo je paradoksalno i djeci je zbunjujuće. Hvala vam puno. Sada ćemo napraviti jedan kratki predah, a onda se ponovno vraćamo na našem razgovoru. Dragi gledatelji, ostanite uz program Dubrovačke televizije. Brzo smo opet zajedno. Poštovani gledatelji, dobrodošli u emisiju Jednakost. Mi nastavljamo razgovor s našom večerašnjom gošćom, Leom Burić, psihologinjom u dječjim vrtićima Dubrovnik. Još jednom dobro nam došli. U uvodnom dijelu smo rekli da su 2018. zaposleni u dječjim vrtićima Dubrovnik, da se zapravo tada i diplomirali i zaposlili se. Malo smo općenito govorili o problemima i situacijama s kojima se danas susreću oni naši najmlađi, ali i roditelji, zapravo koliko je važna ta jedna dobra komunikacija između vas, roditelja i djece. Na kraj nekako razgovora dotakli smo se mentalnog zdravlja, pa ajmo ga onda nekako i definirati. Rekli smo, mentalno zdravlje nije samo onaj pojam i riječ koja asocira na odrasle osobe, nego znači već i na djecu. Tako je, mentalno zdravlje djece i postoji, jednako je važno kao i mentalno zdravlje odraslih, ako još ne i važnije, jer ukoliko je mentalno zdravlje djece, ukoliko se u njega ulaže i ukoliko se prevenira bilo kakva oboljenja, to nam je zalog za budućnost, jer to nam je više zdravih pojedinaca u budućnosti i zdravija zajednica. Manje troškova i svi drugi, dakle, problemi koji se s time vode. Nekad se zdravlje općenito, a time i mentalno zdravlje, definiralo kao odsustvo bolesti. U smislu, ako nemaš neku tešku bolest, ti si zdrav. Danas je ta definicija promijenjena i zdravlje se definira kao psihička, fizička, socijalna dobrobit. Znači, ne samo da ti nešto nedostaje ili da imaš neku bolest ili neku teškoću, nego zdravlje znači da si ti u punini zadovoljan svojim životom, da dobro zadovoljavaš svoje potrebe i da se nekako jako i dobro osjećaš u svojoj koži.
Tu je, dakle, to je povezano s tom prevencijom i s tim održavanjem zdravlja. Znači, zdravlje bi trebali, pa time i mentalno, održavati i dok nam je sve dobro, jeli, ulagati točno tada, a ne onda kada postane teško. Na koji način, evo, svi oni roditelji koji nas sad gledaju, mogu se svojom djecom provoditi kvalitetno vrijeme, družiti se s njima? Koji su to savjeti možda koji bi ovako mogli iz prve ruke dati? Da, uvijek je teško dati recept. To je najteži dio i to je za svaku obitelj i svaku osobu, ovisno o njihovim iskustvima, okolinama, baš specifično. Ali nekako, generalno ja uvijek volim reći zadovoljan roditelj, zadovoljno dijete. Znači, kad je dijete vidi da je roditelj ispunjen, miran, zadovoljan svojim životom, što dijete tu više treba? Znači, ako imate roditelja koji u nekim problemima, koji teško regulira svoje emocije, koji je izvan kontrole, teško zadovoljava svoje potrebe, dijete se ne osjeća sigurno kraj njega. Tako da bi ja uvijek kažem, roditelji trebaju ulagati u svoje mentalno zdravlje, jer to je onda i sama ponuda za dijete ili iz koje dijete može nešto izvući. Obično se zna reći, aha, kad vidim neko dijete, znam kakav mu je i roditelj. Uh-huh. Je li to istina tako zapravo da djeca toliko upijaju i znanja i neke norme, pravila ponašanja od svojih roditelja? Pa ja bih rekla da ne mora to biti isključivo tako, ali veliki je utjecaj. Znači, mala djeca s roditeljima provode dosta vremena. Roditelji su prvi dječji modeli ponašanja. Znači, kasnije su to i vršnjaci, pa odgojitelji, pa učitelji, pa drugi ljudi. Ali neki prvi modeli ponašanja su roditelji. I isto tako kao što uči prve riječi, prve korake, tako i uči i prve obrasce emocionalnog reagiranja, svladavanja teškoća, rješavanja problema. Sve to uči gledajući svoje roditelje kako se nose kada dođe kriza i poteškoća i pokušava to imitirati i replicirati sam u svojim problemima i teškoćama. Je li vam se nekad čini zapravo da vam djeca dođu s nekim pitanjem pa mislite si, ajme, otkud me ovo sad pita, da li se činite bez obzira na njihovu dob, iako se radi o našim najmlađim sugrađanima, zapravo da nekad stvarno ta pitanja budu i ozbiljna i nekako da vas malo ostave bez teksta nekad? Pa događa se. To se najčešće događa kod potencijalno darovite djece. Znači, čiji je nekako kognitivni taj razvoj možda napredniji od vršnjaka i oni ranije ulaze u tu fazu propitivanja nekih abstraktnih pitanja. Kao na primjer? Pa na primjer, ne znam, pravde, slobode, ljubavi ili nešto slično. Dakle, svoje neke definicije daju ili svoja viđenja toga, dok se možda njihovi vršnjaci bave nekim konkretnim svakodnevnim stvarima. Dakle, to je nekako prva stvar, a druga stvar bih rekla i mediji i ekrani gdje je zapravo njima svijet na dlanu. I nekad je ranije dijete trebalo sa primjerice roditeljima poći u neku zemlju da iskusi taj dio, danas to može iz udobnosti svoga doma i koliko god da je to nedvojbeno, pozitivno i napredno, toliko je i opasno, jeli? Jer jednim klikom može bilo gdje završiti. Tako da su djeca izložena velikom broju informacija i onda naravno propitkuju što je to, je li to dobro ili loše i postavljaju pitanja vezana za to, a da često nisu svjesna što to uopće znači. Primjerice, jedan dječak mi je rekao samo like i subscribe u tijekom razgovora. On naravno ne zna, on naravno ne zna što to znači, ali on je bio izložen tim informacijama i on ih reproducira u svakodnevnom govoru. Tako da je pitanje koliko su naša djeca, odnosno znamo, ali evo postavljam retoričko pitanje, spremna za neke informacije i jesu li im one uopće potrebne, a mi ih njima izlažemo. Kada govorimo o izlaganju djece nekim novim tehnologijama, novim medijima, rekli smo da naravno ima i tu dosta dobrih stvari. Uh-huh. A koliko zapravo djecu, koliko im treba ograničiti recimo gledanje televizije, uh-huh, interneta, koliko to utječe na zdravlje, pa evo ovo i mentalno zdravlje kojima toliko govori se. Uh-huh. Pa do druge, odnosno još više preporuke, do treće godine se preporuča 0 minuta dnevno ekrana za djecu. Iz čistog razloga što su istraživanja pokazala da djeca do te dobi ne mogu učiti iz 2D formata. Znači, jednostavno njihov razvoj mozga još uvijek nije na toj razini da može učiti sa televizije ili sa ekrana.
Djeca od 3 do 6,5 godina, 7 do polaska u školu, negdje su preporuke Svjetske zdravstvene organizacije do sat vremena dnevno visoko kvalitetnog sadržaja koji može biti raspoređen više puta u danu, primjerice po 15 minuta ili u jednom komadu. Jako je bitno sadržaj, dakle, važno je što djeca gledaju, što pretražuju, jesu li roditelji tu u blizini ili su oni uzeli naš mobitel ili sami nešto klikaju. I neka istraživanja, primjerice Poliklinike za zaštitu djece i mladih grada Zagreba, su pokazala da su samo nekoliko klikova djeca udaljena od eksplicitnog i agresivnog sadržaja. Dakle, putem reklama koje iskaču djeca završe na nekim stranicama na kojima nije bilo planirano. I sad ako roditelj nije tu negdje u blizini koji će to monitorirati i zaustaviti, onda se dijete može izložiti različitoj traumi koja može ostaviti posljedicu jer njegov mozak još nije spreman za to primiti. Onda sugerirate možda u tome, ako bi se i davo takav neka vrsta sadržaja, da onda uvijek bolje naravno da je roditelj u blizini kako bi mogao i kontrolirati sadržaj koje dijete koristi. Tako je. Dakle, roditelji se prvo trebaju raspitati o različitim aplikacijama za kontrolu sadržaja. Dakle, da dijete ne može uopće izvan nekih stranica ići. I moraju ići u korak s time jer djeca u određenoj dobi, primjerice polaskom osnovnu školu, počinju više od roditelja znati o ekranima. I onda tu roditelji totalno gube nekako svoj autoritet jer dijete bolje barata s time nego on. Znači, moraju se kontinuirano educirati o sadržajima, o ograničenjima i moraju biti uključeni u njihov odgoj i u te ekrane. Znači, bilo bi dobro ako dijete male dobi gleda ekrane, da roditelj gleda s njim, da mu postavlja pitanja, što se tu dogodilo, vidi kako ga ovaj zagrlio. Dakle, da s njim komunicira, da dijete stvarno može izvesti neke zaključke iz tog sadržaja, a ne da to bude pasivno promatranje tog ekrana bez ikakve dijeljenje dijaloga. Jer nekakva ta rana dob je najvažnija za istraživanje kojeg nema ispred ekrana, motoričko kretanje i dijaloga, odnosno komunikacije kojeg također nema. Rekli ste zapravo da roditelji sudjeluju u radu sa svojom djecom i dolaze zapravo i na razgovore. Je li mislite još uvijek da je neka stigma vezano kad se govori o psiholozima nekako stavljeni ili da se to ipak malo promijenilo? Je li ikad po vašem mišljenju postojala? Pa mislim da postoji i sada, a prije još više. Kao da je to nekakva slabost. Evo, kao da je to nekakva slabost da neko ima poteškoću, da se teško nosi ili da njegovo dijete ima neku poteškoću. A ja bih baš promijenila percepciju da javljanje, kad se roditelj javi za pomoć psihologu za svoje teškoće ili za teškoće njegovog djeteta, je pokazatelj odgovornosti prema zdravlju. Znači, ja imam problem, ja problem rješavam. I stvarno ne vidim kako smo došli do te stigme. Jer primjerice, ako nas boli noga ili nešto drugo, idemo to rješavati. Ali ako imamo problem mentalnog zdravlja, onda sjedim sam u sobi i tu stojim. Zašto ne idem i tad po pomoć? Evo, to mi je, ne znam zašto se to mentalno zdravlje i to fizičko zdravlje već u 21. stoljeću ne mogu izjednačiti kao jednako važni i jednako bez stigme. Čini mi se da smo nekako počeli upravo o mentalnom zdravlju dosta govoriti za vrijeme COVID-19 i cijele te situacije. Mm-hmm. Zapravo ono je sve, mislim, svaki dan prisutno tu. Ali zapravo uopće što ste sami rekli da mi danas o tome na taj način pričamo. Mm-hmm. Pa COVID kriza je bila onako složena jedna pojava u društvu koja je, mogu reći, pojedinca koji su bili snažni, stabilni i ranije, kojemu je to bio još jedno izazovno razdoblje koje imaju u svom životnom iskustvu kao nešto što su prebrodili, ojačali, kapacitirali se, stekli nekakve vještine dodatne za suočavanje i nastavljaju dalje. A osobe koje su bile krhke i prije, mislim da ih je to dodatno poljuljalo zato što su im je bilo teže doći do nekakvih tretmana, terapija, pregleda možda u tom zdravstvenom dijelu. Zatim i socijalna izolacija koja je najvažnija, možda najvažniji faktor u pitanju mentalnog zdravlja, znači ta podrška okoline, to druženje, ta podrška bližnjih je izostajala, nije se preporučavala, stigmatizirala se u jednom periodu i tako da su ti ljudi se možda i bojali prekršiti to pravilo, a opet je bilo pitanje zdravlja, samo ne fizičkog nego mentalnog, tako da je to bilo baš na vagi što je u tom trenutku važnije.
Rekli ste da djeca često puta u toj najmlađoj fazi, da im se zapravo kod djece zna javiti agresivnost, kako se ona manifestira i kako možda jedan roditelj može primijetiti neke prve znakove? Pa svako ponašanje je naučeno i svako ponašanje je namjensko. Znači, jest to istina da postoji u nekakvoj genetskoj predispoziciji sklonost hoćemo li mi biti otvoreniji ili ćemo biti možda sremežljiviji u nekakvom generalnom smislu. Ali sve se to s ponašanjima i s različitim utjecajima izvana i našim radom može promijeniti od toga da netko tko ne može govoriti ispred ljudi i odjednom postane super govornik i ne znam pred koliko ljudi drži. Znači, pitanje ulaganja i utjecaja. Oprostite, možete samo ovaj dio ponoviti konkretno što ste... Koliko zapravo ta agresivnost o kojoj ste pričali u prvom dijelu emisije, na koji način se ona manifestira i koji su to možda prvi simptomi koji roditelji mogu primijetiti recimo kod svog djeteta pa da znaju kasnije i reagirati. Tako je, znači ta rana agresivnost je nekakva normalna razvojna faza djeteta. Dakle, dijete koje je još uvijek neverbalno, koje tek uči nove prve riječi, se izražava svoje nezadovoljstvo nekom situacijom u okolini, tako da baca predmete, tako da udari mamu ili tatu, tako da gurne nešto i time poručuje meni se to ne sviđa, zadovoljite moju potrebu koju ja želim. Tu se nekada događa da roditelj ide linijom manjeg otpora, pa onda krene djetetu davati ono što mu ne bi trebao davati, krene mu ugađati, krene mu nekako činiti medvjeđu uslugu zapravo. Znači, ta neka jasna pravila što se može, što se ne može, bi trebalo držati dosljedno od početka. Jer zapravo što više djetetu idemo popuštati u tim pravilima, to više on ne stvara kapacitete da odoli toj frustraciji, jer mu je uvijek popušteno. A u nekom trenutku će se suočiti s time da okolina neće popustiti, primjerice u vrtiću ili u školi ili nekad u odraslom životu, i tada će se susresti sa onako surovim životom gdje ljudi ne popuštaju. Tako je važno ta pravila usvajati od najranije dobi. Ta agresivnost se uči. Znači, neću reći da sad djeca koja su agresivna i mladi imaju agresivne roditelje, ali negdje su taj oblik ponašanja vidjeli. Ili su bili izloženi agresivnom sadržaju na medijima, ili su bili izloženi nekakvim svađama i agresivnom ponašanju između roditelja ili između šire obitelji ili negdje drugo gdje su to vidjeli. Ali u svakom slučaju, u ranoj dobi, u tim početnim fazama, je agresivnost dio izražavanja frustracije. Ali kad je dijete već verbalno, kada može izraziti svoje emocije verbalnim putem, onda je prihvatljivije da to rade tim načinom nego udarcima ili slično. A kada govorimo o tjeskobi? Kada govorimo o tjeskobi, mislim da isto tu veliki utjecaj imaju roditelji koji su prezaštićujući, koji previše čuvaju i zaštićuju svoju djecu da se ne uprljaju, da im se slučajno netko ne naruga. Znači, nekako ih štite od života, drže ih u nekakvoj staklenoj zaštićenoj kugli i iz najbolje namjere čine štetu djetetu. I onda dijete suočeno sa opet okolinom koja se ne ponaša tako, nego koja je puna nekakvih iznenadnih događaja, frustracija, nezadovoljstva, oni nemaju u sebi resurse koje su trebali steći doma u sitnim tim nezadovoljstvima da se nose s tom okolinom. I onda su djeca zapravo ili blokirana ili stoje u kutu, sramežljiva, ne znaju kako će. Treba im mama da im mama riješi to umjesto njih. Zapravo je u redu i da dijete padne i da ne uspije. I da ne uspije, i da to tako nazovemo. Nisi uspio, u redu, uspjet ćemo drugi put. Da se ne oduševljavamo previše nekakvim stvarima koje nisu realno takve. Koji bi bio vaš savjet svim roditeljima ako se nekad nađu u takvoj situaciji? Mislite, prezaštićivanja? Pa ja bih svakako rekla da se nekako vode svojim instinktom time da dijete, kao što do kući hodati mora puno puta pasti i do kući govoriti mora izgovarati riječi koje ne znače ništa. Isto tako mora imati te nekakve, ajmo reći, neuspjehe i u tom emocionalnom reagiranju i u tom ponašanju. Mora se odvažiti samo u trgovini uzeti nešto, ne može uvijek mama umjesto njega. Znači, izlagati dijete malim stresorima, ajmo to tako nazvati, ne raditi sve umjesto njih, biti tu za dati ruku.
ali ne napraviti umjesto njega. Mislim, to je stvar i nekako i domaćih radova kasnije u školi koji roditelj napravi umjesto djeteta i zapravo uskraćuje dijete za iskustvo frustracije prilikom rješavanja tog domaćeg rada i tako danas, sutra i tako. I onda dijete nema taj kapacitet koji je moglo steći u toj frustraciji. Jer zapravo iz frustracije rastemo. Kad je mirno sve, onda ne rastemo. Uz dobru komunikaciju puno se toga može riješiti, jer bez dobre komunikacije i komunikacije teško da se mogu prepoznati neki znakovi i teško da se mogu i riješiti neke situacije. Tako je. Dakle, komunikacija je sa stručnjacima. Znači, nekako biti roditelj otvorenih pogleda i otvorenog srca za primiti savjet, jer svatko od nas i svoje nekako struke i branše zna možda najbolje što bi bilo i najobjektivnije, ako može uopće takav bit, za dati nekakav savjet vezano za njihovo dijete. Vi također i volontirate u udruzi Lukernica. Tako je. Ja volontiram već nekoliko mjeseci u udruzi Lukernica, koja zapravo okuplja osobe od oboljele od psihijatrijskih poremećaja i njihove obitelji. Teško je vjerovatno, ili možda nije, evo ga, usporediti posao koji radite u dječjim vrtićima i ovdje gdje volontirate. Gdje vidite najviše promjena možda? Pa mislim da je rad u vrtiću sigurno možda brži u promjenama, jer se bavi ranom dobi, jer se bavi ranom tom prevencijom, intervencijom i onda prevenirate poteškoće u odrasloj dobi. Ali jednako je važno pristupiti svakom pojedincu u bilo kojem razvojnom razdoblju i razdoblju života, pružiti mu tu podršku i pomoć. Zapravo, korisnici Lukernice u toj udruzi dobivaju tu socijalnu podršku, to druženje. Možda je nekima od njih to jedan jedini oblik socijalnog odnosa koji imaju. Tako da im to jako znači da mogu razmijeniti nekakve svoje teškoće, informirati se, pitati za savjet i slično, to jako puno znači da nisu osamljeni u svojoj teškoći. Ulaganje u znanje je prijeko potrebno u svim segmentima, ali naravno i u vašem poslu. Mm-hmm. Ovo je jedan korak, ili tako, gdje ste u nekoj, kako ste rekli, dijelu psihoterapije, ili tako? Da, pa kad radite s ljudima, mislim da se nikad ne smijete prestati stručno usavršavati, jer se promjene i nova istraživanja odvijaju takvom brzinom da je to nemoguće uopće stizati, ali barem onako malo kaskajući da stižemo. Ja sam sada u edukaciji realitetne terapije, završavam treću godinu i u sklopu te edukacije sam u praksi zapravo volonter udruge Lukernice i iz tog nekako motiva sam došla, a zapravo sada sam se nekako, ajmo reći, udomaćila tu kao da sam cijelo vrijeme. Radi se o ljudima koji su sasvim obični ljudi, kao i svi mi drugi, koji su u životu možda iskusili nekakve životne događaje, a nisu možda imali adekvatne resurse i pomoć zajednice da se snađu i onda su nekako dublje tonuli u tu svoju teškoću. Cilj same udruge je da se izbjegne ta institucionalizacija, odnosno hospitalizacija, i da se kroz tu udrugu tom pojedincu, tom korisniku vrati nekakav osjećaj slobode, ali i odgovornost izbora, da je opet on taj koji se mora pozabaviti svojim mentalnim zdravljem uz podršku okoline, ali on, a ne u bolnici čekajući kad će ga neko izvući i spasiti. Čini mi se zapravo da danas i kad govorimo općenito o mentalnom zdravlju, da nismo ni sami svjesni koliko je ono bitno u svakodnevnom životu. Da možda stres danas je postao, nećemo reći, jedan od najvažnijih, ja mislim, čimbenika koji dovodi do različitih faza, pa čak i onih možda teških nekih kasnije oboljenja. Da, stvar je u tome što se možda posljedice zapostavljanja mentalnog zdravlja i taj dugoročni kronični stres osjete s odgodom. Dakle, ako padnete i slomijete nogu, bolit će vas odmah i odmah ne možete stati na nju. Ali ako zanemarujete svoje mentalno zdravlje i ako ste stalno kronično izloženi visokim razinama stresa, nećete odmah potpasti pod taj utjecaj, nego s protokom vremena.
Zato što je tijelo takvo, valjda, napravljeno da jako dugo odoljeva tim izazovima, tih frustracija i stresa i da je otporno nekako samo po sebi. Ali opet i ono ima svoju količinu i kapacitet koliko može primiti i prihvatiti. Tako da je uvijek savjet ne čekati da tu zadnju kap koja prelije čašu, nego već onako obratiti prve neke znakove. Da nam se češće, ne znam, sad ću ja navesti neke, da se češće preznojavamo, da nam se uzlupava srce, da nas uhvati nekakav nemir u tijelu bez nekog očitog razloga. Jednostavno to može značiti da smo izloženi nekakvom stresu s kojim se ne znamo još uvijek adekvatno nositi, a trebamo naučiti. To je i onda što ste sami rekli, potražiti stručnu pomoć. Pa možda je to jedan ono što smo i u startu rekli, preventivni razgovor, da vas neko usmjeri. Jer nekad mi se čini kad vam neko drugi reče, možda koji je stručan u ovom pogledu, nego neka bliska osoba, da će se možda čovjek prije otvoriti. Ili? Pa da, bitno je da se stekne odnos povjerenja između terapeuta i korisnika, odnosno pacijenta, klijenta, kako želite. Uvijek je u osobi koja dolazi rješenje. Znači, ponekad osoba se doživljava žrtvom okolnosti, žrtvom drugih ljudi, ponašanjima i zatoči se u tome da ona ne može ništa. Da je ona žrtva i da ne može se pomaknuti iz te uloge, iz te pozicije. Cilj je osobi vratiti taj osjećaj slobode, da ona koliko god teške okolnosti bile i kakva god ponašanja drugih ljudi bila, ima izbor unutar toga. Znači, može nešto promijeniti u sebi, oko sebe, da se bar malo bolje uskladi s tom situacijom. Znači, do čovjeka je. Što mislite ovako vi osobno? Koji je razlog zašto se ljudi danas, čini mi se, sve više nekako povlače u sebi i rijetko komuniciraju? Nećemo sad, naravno, generalizirati, ali nekako tajne drže za sebe, probleme drže za sebe i onda dolazi upravo do ovakvih situacija kad čovjek jednostavno više ne vidi izlaz. Pa da, mislim da je puno razloga zašto je do toga došlo. Možda je jedan od njih što su danas ljudi, a to možete vidjeti usporedbom možda manje razvijenih i razvijenih zemalja, sve više samostalni. Znači, osoba može samostalno funkcionirati, zarađuje možda svaka osoba dovoljno da može bez druge osobe. I onda se ljudi zalete pa misle da mogu skroz bez drugih ljudi. Dakle, jedno je financijska ta neka neovisnost, ali mi zapravo nikad ne možemo dovoljno sretno i zadovoljno živjeti bez drugih ljudi i bez naših odnosa sa tim ljudima. Zapravo se mi kroz njih ostvarujemo. Čini mi se baš u ovo doba korone nekako da je to baš bilo onda nekako izraženo. Tako je, ljudi su trebali pronaći načine kako će zadržati taj kontakt, kako će kreativnim načinima i dalje biti povezani s drugim ljudima. I sad ljudi koji su i prije bili u nekoj teškoći su rekli možda, a evo vidite, ne mogu sada ni pričat, pa bolje da ja legnem u krevet i da tako čekam kad će mi biti bolje. Teško je nekako pojedincu koji je već sam osjeća da ne može pratiti svoj život i ne može funkcionirati kako bi trebao. Teško je od njega očekivati možda u tom trenutku kad je već slabiji i ranjiviji da će u doba još jedne krize velike i izazova za njega da će se super snaći. Znači, tu smo kao društvo potpuno odgovorni da zaštitimo i da pomognemo osobi. Nekako vaše viđenje, kako je društvo na području Dubrovačko-neretvanske županije? Jesmo li nekako svi dovoljno svjesni situacija i života koji nas nekako okruža, ali mentalnog zdravlja? Pa mislim da je naš grad specifičan zbog turizma i svega, zbog možda po meni neke brze zarade koja se odvija, a koju ne prati druga ulaganja. Znači, taj financijska možda strana je razvijenija, ali razvijen razvoj socijalni, mentalno-zdravstveni, ne vjerujem da prati razvoj turizma i svega dalje, a trebao bi. Mislim da smo mala sredina i to nam je nekako otegotna okolnost jer svatko svakoga zna i često se ljudima dogodi da kad idu potražiti neku pomoć naiđu na svog susjeda ili nekoga koga su već prije vidjeli i onda to malo otežava taj proces, zapravo to pitanje anonimnosti i povjerljivosti podataka koje se dijele u tom razgovoru. Malo je teže možda to osigurati nego što je primjerice u Zagrebu.
Ali ono što ste i rekli, uvijek je bitno to povjerenje, nekako i osjećaj da sve ono što je vama rečeno da ostaje tu gdje je izrečeno. Tako je. Dakle, ne može se generalizirati. Svi, kao i sve osobe, tako i svi stručnjaci su osobe za sebe, sa svojim vrlinama i manama. Ali ja bi nekako ljudima i poručila da kada idu tražiti pomoć, da se dobro raspitaju kod koga idu tražiti pomoć. Znači, u zadnje vrijeme je veliki broj ljudi koji završe neki tečaj možda i onda krenu davati nekakve savjetodavne terapijske usluge koje su i zakonom kažnjive, ali u nekakvim zakonskim možda prazninama oni uspiju sebi naći put da obavljaju tu djelatnost, ali zapravo su potencijalno opasni za te ljude koji kod njih dolaze. Znači, isto kao što ne biste pošli kod doktora da vas operira koji je završio tečaj jednogodišnji, ja preporučam da se ne ide ni kod stručnjaka mentalnog zdravlja koji nema svoje visokoškolsko obvezno obrazovanje i dodatnu psihoterapijsku školu, i to je malo kad radite s ljudima. Dakle, jednostavno je potrebno stalno usavršavanje i baš paziti kod koga se ide. Rekli ste, vi se isto također i sad školujete, bez obzira što ste diplomirali, rekli smo 2018. Koje promjene su se možda od onda kad ste vi diplomirali do danas dogodile u vašoj struci, što vidite recimo kao izuzetan napredak? Pa mislim da se dogodila velika promocija psihologije kao struke i pitanje mentalnog zdravlja. Tome je doprinijela i ova epidemija korone, sigurno da se počelo o tome više govoriti. Sad će vam nekako taj pristup možda optimistični je da kad gledamo na tu koronu, da je pozitivni aspekt toga što se više počelo ulagati i gledati u mentalno zdravlje. Znači, svake neke teškoće nešto se izrodi dobro, što možemo iskoristiti. Počelo se puno pričati, ali mogli ste sigurno primijetiti kako se naglo počelo puno pričati i onda kad se stišalo, onda je toga nestalo. To je kad nema sustavne podrške i sustavnog ulaganja. Znači, isto kao što je predmet primjerice hrvatskog koji polazi svako dijete, koji je određen broj sati, tako bi sustavno trebalo ulagati i u mentalno zdravlje i u prevenciju i, ne znam, pitanje ovisnosti, nasilničkih ponašanja, agresivnih, svih, da je nekako dijete dobije te informacije na sustavan način od svoje rane dobi. Mislite da bi to možda u školi kroz neke određene predmete trebalo unutar nekog kurikuluma uvesti ili? Pa ja mislim da je pitanje zaštite mentalnog zdravlja puno važnije za cjelokupnu populaciju. Od primjerice, ne treba možda svakom djetetu znati integrale i slično, ali mentalno zdravlje bi trebao svatko znati. Koja bi bila poruka vašoj dječici koja vas sad možda i prate putem Dubrovačke televizije, ali i roditeljima? Pa dječici teško da mogu nešto sad konkretno poručiti, ali za njih smatram da su u budućnosti naše zajednice i društva i da što više njima damo, da će nam se stostruko isplatiti sutra, jer će oni biti odrasli članovi zajednice koji će nam voditi nekakve i politike i raditi na određenim pozicijama. A roditeljima bi poručila da se otvore prema novim idejama, prema savjetima, da traže pomoć, da je traženje pomoći nije slabost, nego da je to odgovorno roditeljstvo i odgovorno ponašanje, gdje kada vas dijete ima temperaturu, tražite pomoć. Isto tako kad dijete ima nekakav emocionalni problem, tražite pomoć. Da to izjednačimo. I ovo što smo rekli, bolje i preventivno djelovati neko kasnije kada dođe do, ne znam, nekih ozbiljnih posljedica. Tako je. Znači, svaka promjena u ponašanju, taj obrazac novi bi se trebao minimalno ponoviti onoliko puta koliko se koristi ovaj prethodni, primjerice kod djeteta, da bi u mozgu se uhodao novi put i u situaciji kad je dijete frustrirano, da bi reagiralo tim novim naučenim putem. Inače će ovim automatskim starim reagirati. I naravno, što ste rekli roditeljima, da što više komuniciraju sa svojom djecom od najranijih dana kako bi sutra mogli zajednički bolji život graditi. Tako je, da se nekako obraćaju i kad su problemi mali, jer onda je veća vjerojatnost da će nestati ili da će se smanjiti, nego kad su dugotrajni i nekako već narasli. Hvala vam puno što ste izdvojili svoje vrijeme i što ste došli u studiju Dubrovačke televizije. Hvala vam što ste me pozvali da pričamo malo o mentalnom zdravlju. A vi, dragi gledatelji, ostanite uz program Dubrovačke televizije. Želim vam ugodan nastavak večeri.